Emisija, program jačanja kapaciteta organizacija civilnog društva na lokalnoj i regionalnoj razini, koji se provodi u 4 županije središnje Hrvatske: Sisačko-moslavačkoj, Karlovačkoj, Zagrebačkoj i Krapinsko-zagorskoj. Osnovne usluge programa koje udruge i druge organizacije civilnog društva u ovom programu mogu koristiti su: učenje na daljinu, informiranje, savjetovanja, radionice i prezentacije. S ciljem boljeg poznavanja korisnika s našim programom, u svakoj smo županiji održali po jednu prezentaciju. Na tim je prezentacijama sudjelovalo 154 udruge. Tako smo već na početku ostvarili izravan kontakt s budućim korisnicima naših usluga. Obavijest o programu smo promotivnim letkom poslali na adrese 200 udruga i 106 lokalnih samouprava. U cilju bolje prezentacije programa emisija u javnosti održali smo 3 konferencije za tisak, i to u Županijskom središtu Karlovac, te u Petrinji i Zaboku kao predstavnicima Sisačko-moslavačke i Krapinsko-zagorske županije. Prilozi o ovim konferencijama objavljeni su u svim lokalnim medijima, te ih je nekoliko objavljivano i u medijima na nacionalnom nivou, primjerice u Večernjem i Jutarnjem listu. U svrhu transparentnosti našeg rada, ali i bolje vidljivosti u javnosti, vrlo brzo nakon početka programa postavili smo web portal na adresi www.emisija.info, na kojem najavljujemo radionice i pratimo aktivnosti našeg programa. Portal redovito nadopunjavamo novim informacijama za udruge, pa tako već sada na njemu posjetitelji mogu pronaći bogatu zbirku knjiga i priručnika na temu osnaživanja udruga. Film koji gledate također možete pronaći na portalu. Naš program emisija smatramo jedinstvenim po svom usmjerenju ka učenju na daljinu. Na sustav za učenje na daljinu postavili smo materijale za radionicu Organiziranje zajednice i Moja udruga na webu. U pripremi su i ostale radionice. Materijale prikupljamo i nadopunjujemo kroz provedbu ovog programa, pa tako na radionicama nastaju fotografije, videozapisi, PowerPoint prezentacije. Jedna od aktivnosti programa emisija su i održavanje radionica od interesa i potrebe organizacija civilnog društva. Da bismo izbjegli problem nezainteresiranosti udruga za teme koje im mi nametnemo, napravili smo procjenu potreba u svakoj od 4 županije gdje djeluje emisija. Na temelju procjene napravili smo rang od prvih 7 tema za svaku županiju i po tome su se organizirale prve radionice u 12. i 1. mjesecu. U skladu s procijenjenim potrebama održali smo prve 3 edukativne radionice, i to u Dvoru, radionicu od ideje do teksta i proračuna projektnog prijedloga, u Kamanju i Karlovcu radionicu o prikupljanju sredstava kroz pisanje projektnih prijedloga, te u Zelini na temu partnerstva. Radionicama se odazvalo 42 udruge. Prisutnost u zajednicama 4 županije središnje Hrvatske ostvarujemo na tjednoj osnovi kroz rad info ureda. Naši info uredi u Karlovcu, Petrinji, Zaboku i Zagrebu svake srijede imaju istu dežurnu osobu koja pruža tehničku pomoć organizacijama civilnog društva. Ove urede u prva 3 mjeseca programa posjetilo preko 80 udruga. Najčešće se tražila pomoć ili savjet oko trenutnih natječaja, sastavljanja proračuna i procjeni potreba zajednice.
Izradili smo detaljnu bazu podataka za aktivne udruge u Sisačko-moslavačkoj županiji, Karlovačkoj i Krapinsko-zagorskoj županiji. Radi se na bazi podataka za Zagrebačku županiju također. Osim baze udruga, imamo i bazu za predstavnike lokalne samouprave i medija, što će sve uskoro biti objavljeno i na našoj web stranici. Program e-misija je veliki izazov za sve udruge koje sudjeluju u njegovoj realizaciji. Edukacijom ćemo osnažiti i ohrabriti lokalne udruge da aktivno sudjeluju u rješavanju lokalnih problema samostalno ili uz podršku ostalih sektora u zajednici. Tako će ovaj program ostaviti neizbrisiv trag u županijama u kojima se provodi.